Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite Kripto Teme i kriptovalute, vi ste na pravom mjestu, a ja nisam na svom mjestu u studiju, ja sam u Ljubljani trenutno. Tako da pozdrav svima iz Ljubljane, pozdrav mojim gledateljima u Sloveniji, naravno isto. Zašto sam u Ljubljani? Zato jer imamo izvlačenje, sjećate se one nagradne igre, svi vi koji ste napravili nalog na menjačnici Kriptomat, svi vi ste dobili 20 eura, međutim imamo izvlačenje, neko će dobiti više od 1000, uh, 1000 eura u Bitcoinu nagradu, tako da svakako sutra pratite kanal. Međutim, tema ovog videa neće biti kriptomat, neće biti izvlačenje. Sad u Ljubljani kratko, samo ovako da snimim, na brzinu vezano za Cardano. Što sam to primijetio za Cardano? Koji je to narativ? I nije mi jasno zašto su sada mnogi razočarani, jer Cardano u sjeću nije napravio velike rezultate, Cardano nije eksplodirao, Cardano nije išao puta nekoliko. I onda Z, zaista su ljudi nervozni, očekivali su sad oko priče, oko toga dolazi djed i tako dalje, dolazi taj stable kon mora ići jako i tako dalje. Međutim, nije se dogodilo i sad su svi nekako živčani, nervozni i tako dalje. Međutim, želim skrenuti pozornost na podatak kad je Cardano u pitanju ljudi. Cardano je u ovom mjesecu, u prvom mjesecu ove godine, Cardano je napravio 55% skok. Recimo, jedan Bitcoin je napravio 40 i nešto. Znači, Cardano je jači rezultat od Bitcoina napravio, a svi pričaju o Bitcoinu, je tako? kardano je nekako zapostavljen i to mi je drago jer jednostavno što je kardano više zapostavljen ja nekako imam osjećaj da ću možda imati malo više vremena po ovim cijenama da ga još uvijek malo više kupujem imam tako neki osjećaj recimo vidjeli ste sad fantom ne znam da li pratite Phantom, evo fantom je sad došao tu u stan provjerio stanje vidim da je skočio eksplodirao danas imam ja dosta fantoma lijepo je vidjeti međutim da je kasno za fantom, što ako sad ode gore skroz? Možda ja čak ne bi volio Cardano sada doživi još uvijek tu neku eksploziju i tako dalje. Nek se priča o drugima, nek se priča o Bitcoinu i tako dalje. Cardano je jedan od onih na kojima se radi i Cardano je jedan od onih za koji ja čvrsto vjerujem da neće razočarati. Što znači razočarati? E tu se već moramo vratiti korak natrag na očekivanja. Koja su očekivanja? Ako očekujete puta 50 pa vam neki projekt da puta 5 puta 6 pa ste razočarani. Međutim, uzeti x nekoliko je jako lijepo, sve ovisi koliko imate unutra sredstava. Ako ste kupili za 100-200 dolara ili 100-200 eura kardano, naravno da očekujete puta 20 da bi nešto zaradili, inače nećete biti zadovoljni. Međutim, ako ste kupili za 10-15 tisuća dolara kardana ili za 20 tisuća dolara ili za 30, e, to su već Drugačije priče na puta 3, na puta 4, na puta 5, vi kupujete stan za, za te novce koje ste zaradili, a neko, neko je napravio puta 5, nije zaradio za stanarinu jer je stavio samo 100 dolara. Tako da, što je za vas dobar rezultat? Ovo što je Cardano napravio u siječnju je po meni jako dobar rezultat.